Gospodine predsjedniče, prema podacima Briselskog ureda Agencije Ujedinjenih naroda za pomoć palestinskim izbjeglicama, a koja je dostavljena svim zastupnicima u Europskom parlamentu, Europska unija bi trebala uskoro uplatiti 82 milijuna eura na račun ove UN-ove agencije. Isto tako, prošle godine je ECHO uplatio dodatnih 5 milijuna eura za izvanrednu pomoć u Gazi nakon oružanih sukoba na tom području, koje je inače u izuzetno teškoj humanitarnoj situaciji. Unatoč tim donacijama, UNRWA je prema izvješću koje smo dobili iz tog istog Briselskog ureda u proračunskom deficitu od preko 71 milijuna eura. Pritom treba također naglasiti kako osim situacije u Gazi, oko 480 tisuća Palestinaca ima izbjeglički status u Siriji, a čak 95% njih treba humanitarnu pomoć. Stoga je važno da danas iz Europskog parlamenta pošaljemo poruku potpore nadležnim tijelima Europske unije, u prvom redu ECHO-u, koji trenutno je u razgovorima s UNRWA-om oko daljnje financijske pomoći toj UN-ovoj agenciji. Pitanje palestinskih izbjeglica naravno nemoguće je riješiti bez političkog rješenja, a ovaj se Parlament već izjasnio o tome kako bi to trebalo izgledati. Organizacije, međutim, poput Hamasa i dalje ne priznaju pravo Izraela na postojanje i naša poruka danas također mora biti da brinemo i o sigurnosti građana Izraela. Stoga valja zaključiti kako uz humanitarnu pomoć Gazi potrebno povećati fokus na naše dugoročne razvojne politike, na proces izgradnje demokratskih i inkluzivnih institucija. Hvala. Vielen Dank, Herr Kollege Stier. Gestatten Sie eine Frage von Frau Kollegin Jakovčić? Herrn Kollegen Jakovčić, bitte. Gospodine Stier, dijelim vašu zabrinutost vezano za situaciju s izbjeglicama i svim onime što se dešava između Izraela i Palestine, ali moje pitanje ide za tim. Da li vi mislite, da li držite da je jedino ispravno rješenje